Mediji i istina. Za povratak normalnim ljudskim vrijednostima nužno je da se CNN, Reuters, Associated Press, Deutsche Welle i slični medijski fanatici i talibani proglase terorističkim organizacijama. Tijekom takozvanih pandemija i forsiranih ratova, oni proizvode enormne količine lažnih informacija i šire mržnju među ljudima i narodima, koji za posljedicu imaju milijone žrtava diljem Europe i svijeta. Ovo nije akt o slobodi medija, nego akt o slobodi širenja mržnje i lažnih vijesti, koje vode svijet u mračno doba totalitarnih sustava.